Na sjevernoj obali Dalmacije, svega 28 km južno od Zadra, smjestio se grad s bogatom prošlošću i pogledom ka budućnosti, Biograd na moru. Ovaj grad, danas poznat po marinama, festivalima i plavetnilu Jadrana, nosi epitet kraljevskog grada. Prvi put se spominje još u 10. stoljeću, a samo vijek kasnije, 1102. godine, upravo ovdje je krunisan hrvatsko-ugarski kralj Koloman. U to doba, Biograd je bio prijestolnica hrvatskih kraljeva i važno biskupsko sjedište. Tokom burne prošlosti, kroz Biograd su prošli templari, mletački duždevi i osmanski napadači. Grad je bio spaljen, uništavan, ali i svaki put iznova građen baš kao i duh njegovih stanovnika. U 20. stoljeću Biograd se okreće turizmu. Prvi češki gosti stigli su 1920-ih, a hotel Ilirija, izgrađen 1935. bio je početak njegove moderne turističke ere. Ali ni novo vrijeme nije bilo bez rana. Tokom Domovinskog rata, 1993. godine, Biograd je bio meta raketiranja iz oružja dugog dometa. Najteži dan bio je 14. juni, kada su na plaži Soline poginule nevine osobe i branitelji. Danas, to mjesto nosi tihi spomen, ali i ponos što se grad nije predao. Danas, Biograd je živ grad, sa skoro 6.000 stanovnika. Njegova luka povezuje kopno s otokom Pašmanom, a Marina Kornati domaćin je najvećeg nautičkog sajma u Srednjoj Europi, sajam brodova u Biogradu. Biograd je nagrađen i srebrnim cvijetom Europe, priznanje za hortikulturu, urbanizam i čistoću, ono što ovaj grad čini ne samo turističkim središtem, već i mjestom ugodnog života. Između istorije kraljeva i valova mora, Biograd na moru ostaje mjesto gdje se prošlost i budućnost susreću. A ono što Biograd na moru danas čini posebno privlačnim su njegove predivne plaže, kristalno čisto more i blagi mirisi borova koji dopiru iz obližnjih šuma. Plaže kao što su Soline i Dražica savršene su za porodice, avanturiste i sve one koji traže miran trenutak uz šum Jadrana. Bilo da dolazite zbog istorije, plovidbe, sunca ili samo da udahnete tišinu, Biograd vas čeka otvorena srca.
Ako vam se svidjela ova priča, ne zaboravite lajkati video, pretplatiti se na kanal BH Road Stories i uključiti zvonce kako biste dobili obavijest kad god objavimo novu vožnju, priču ili pogled na još jedan skriveni dragulj Balkana. Vidimo se u narednoj avanturi.